spota za pjesmu Vjetar izvodi Maja Sar. Posljednji oproštaj od Akija Rahimovskog. Na današnji dan 1923. je rođen Ivo Robić. U Dalibor Petko Show stiže Trem 11. Prošla je godina dana otkako nas je napustio pjesnik i glazbenik Željko Pavičić. Marko Lazanin premijerno predstavlja Ethno Love Story. Jedna noć, jedan dan, jedan ti i jedna ja, ljubav magična. Prvi put vidim te, sutra već želim sve s tobom za uvijek. Ako sanjam jer ne stvaruje, neka niko ne probudi me. Tražila sam put do tebe, vjerovala sam u zvijezde, danas nešto Neponovljivi pjevač i frontmen Parnog valjka Aki Rahimovski svoje posljednje počivalište pronašao je u Aleji Velikana na zagrebačkom Mirogoju, gdje su ga ispratili brojni prijatelji i kolege te članovi obitelji. Heroj vidi mila, majko ti, lelele. Emotivnim govorom i riječima, kada je pjevao tugu, dvorane su tugovale, kada je pjevao sreću, svi su plesali, opisao je Akija njegov prijatelj i više desetljetni suradnik Husein Hasan Efendić Hus. Aki je davao sve, za sretna lica ispred, za publiku. Aki mi je uvijek djelovao neuništiv. Znam ga 30 i nešto godina i to je stvarno... I ono i kad bi ostao bez glasa, jer bi se potrošio na koncertu ranije, on kad bi došao pred publikom, on bi ozdravio. To je... On je bio fenomen, stvarno.
mislim da ima jedno zdravlje koje je bilo u iskušenju, ali ja mislim da isto on bio rađen od posebnog materijala. Ono kakav je bio na stage-u, takav je bio i u backstage-u. Znači, kod tog čovjeka nema ništa šta bi bilo, a da vi to ne znate. Onako kako je srčan, nasmijan, dobrodušan, eto takav je bio i pod reflektorima i kad reflektora nema. Ak je bio ljudina, bio je srčan, prirodan, iskren, emocionalac, onako bio je, nije bio ono ko, ajmo reći, on je bio velika zvijezda naravno, super pjevač i nije bio ni umišljen, bio najnormalniji čovjek eto, na svijetu, ono, kad bi se družili, on bi nešto skuhao nama, ono, tako da je stvarno bio, lijepo se bilo družiti sa njim, da, falit će puno. On je jedna cjelovita ličnost od privatnog do toga kakav je bio na stage-u, do pjesama, do priča naših života, do glasa, do pojave, jednostavno jedan komplet uz koji se vežu isključivo pozitivne konotacije. Bio je užasno skroman off stage i bio je nadnaravan na stage. Epidemiološkim preporukama usprkos okupio se na Mirogoju nemali broj onih koji su mu željeli izreći posljednje zbogom. Svojom nepresušnom energijom i prepoznatljivim glasom Aki je ušao pod kožu brojnih generacija, a pjesme koje je pjevao ostaju trajni dio života onih koji ostaju i onih koji dolaze. Komemoracija u čast iznenada preminulom Akiju Rahimovskom održana je u maloj dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu, a neutješna obitelj, kolege i prijatelji prisjetili su se glazbene i ljudske veličine legendarnog pjevača. Svima u obitelji je teško, ali članovima benda, mislim, uopće za Husa, ono kad ga gledam, on taki tu zabrinutost, tu je s nama, ne bi htio tata više da plačem, tu je s nama kroz pjesme, hoće da se veselimo, da slavimo svi njegov život i da za mene ima jednu sasvim drugu poruku. To ću zadržati za sebe i hvala mu na svemu što je napravio, ne za mene, nego za sve ljude. Živio je za ljude i pozornicu, Aki nije stajao. Bio je frontman lokomotiva Parnog valjka gotovo 47 godina. Na koncertima je uvijek davao sve od sebe, nimalo se nije štedio. Prekrasno je, dirljivo je i fantastično je. Ja se nadam da on vidi to i da dobije tu konačnu potvrdu do koje mjere su ga ljudi voljeli i koliko smo uspjeli. Znači, kad smo mi krenuli ko klinci, pa mislim, nije bilo lako, kritika nas je ubijala, ali smo sazrijevali i postajali sve bolji. Da, brata, suborca, čovjeka tako velikog srca i nevjerojatne energije i stvarno ono, dan danas se ono budim ujutro i mislim si, jel ovo sve samo jedan ružan san, koliko god je teško, zaista moramo nekako ono ostati sabrani i veseliti se jednostavno toj blagodati da smo toliko godina podijelili zajedno. To je jedan cijeli život, to nije samo posao, to je nešto puno više od toga. Ja iz današnje pozicije mogu reći samo da smatram da sam imao ogroman privilegij što sam bio dio te priče s njim. On je zaista bio lokomotiva, on je bio neiscrpan izvor kvantne energije koja je vrlo često presudila da neke stvari napravimo koje smo sumnjali ili nismo bili sigurni. Odati počast Akiju došla su mnoga poznata i legendarna lica domaće, ali i regionalne scene. Nikad nije bilo one neke njegove, ono, kod njega nije bilo toga što se u show biznisu baš neka otmenost, neka ono slava da ti udari u glavu, mislim, on je sa svima, sa svakim, sa kraljem ili sa klošarom, isti je bio uvek, mislim, uvek osmijeh. Kao što je Hus rekao, ne, hoćemo šta, kako da ne, valda, gde si, kako si? I poznavali smo se jako dugo, samih početaka i mojih i njegovih, on je mlađi i surađivali, bili na nekim nastupima zajedno, bio je po mom je bio najbolji rock vokal ikada.
tako nježan, a ipak rock, rock vokal, ekspresivan, dobar čovjek, zgodan. On je bio rođen za scenu. Prekrasna jedna osoba, prekrasna. Njegov nagli odlazak sve je iznenadio. Ipak, u srcima najbližih, ali i svih onih koji su ga poznavali i voljeli, ostaće dok je i njih samih. Mi koji ostajemo, nas boli. Život je okrutan. Ha, gledajte, svi mi odlazimo. I ljudi odlaze zapravo onda kad trebaju otići. Okrutno, ali istinito. A onda smo mi koji ostajemo, zapravo to trebamo razumjeti. Tako da, mislim, sve je zaboljelo to, ali ipak, mislim, sutra je novi dan i treba živjeti sa svim onim što se je napravilo. Kakav je trag ostavio, to sam sad malo prije rekla, sjajan trag je ostavio. Treba to poštivati, treba to slaviti. Moje srce je mirno i nadam se i njegova duša sada da plovi nekim drugim prostranstvima, i on je govorio da jednog dana kako bi dobro bilo pjevat u bendu sa Hendrixom i sa Janis, i evo nadam se da je sad on se smjestio u taj bend i da uživa. Pjesma ide dalje, ali treba razmisliti malo o svim mojim stvarima. Da postoje neke stvari koje su iznad pjesme. I te stvari, biti čovjek, i onda pjesma postane ono što treba biti. Teško je sve to. Moj tata je to znao s lakoćom. Mnogi ne znaju. Moj tata je to znao baš lako. Eto. To, u tom je njegova možda najveća veličina. Tako da, eto. Znaš šta je moja slika Akija? Ima jedna fenomenalna fotografija, samo je sleđa pa je nismo htjeli koristiti kao tu neku, iako je ta simbolika možda jača, on je nama leđima okrenut i nekako je u snopu svjetla i lebdi. Jer on je stalno skakao i onda puno fotografija ima kako lebdi. I odlazi u to svjetlo. Eto, to je, ja mislim da će to biti ta neka slika koja će meni biti prva. Znači, ono, kad se naučim smijati, kad se naučim živjeti sa tom nekom prazninom i tugom, i kad ću ga se sjetiti, to će biti kako lebdi na koncertu. Idi s mirom, svojim putem pusti me. Na današnji dan, 28. siječnja 1923. godine, rođen je Ivo Robić. U svijetu je bio poznat pod nadimkom Mr. Morgan, a dobio ga je nakon objavljene ploče s pjesmom Morgan. Upravo tu ploču pamtimo kao najveći komercijalni uspjeh koji je postigao naš glazbenik, a prodana je u više od milijun primjeraka. U bogatoj karijeri uz nekadašnji Jugoton snimao je pjesme za diskografske kuće Polydor i Suprafon. Dobitnik glazbene nagrade Porin za životno djelo prve korake u svojoj pjevačkoj karijeri započeo je 1943. A svoje obožavatelje je kroz godine oduševljavao nezaboravnim interpretacijama hitova, kao što su Samo jednom se ljubi, Ta tvoja ruka mala, Stranci u noći, 17-godišnjoj, Jesenska ruža, Golubovi, Tebi grade moj i brojni drugi. Nagrada Josip Štolcer Slavenski za glazbenu umjetnost te Jugotonova Zlatna ptica za milijun prodanih primjeraka LP nosača zvuka posebno se ističu među nagradama i priznanjima neponovljivog interpreta i doajena glazbenih festivala. U svjetsku karijeru ostao je vjeran domaćoj publici. Među ostalim se ističu njegovi nastupi na opatijskoj terasi hotela Kvarner i dugogodišnja suradnja s domaćim glazbenicima i raznim festivalima. Napustio nas je 9. ožujka 2000. godine. Ove nedjelje u Dalibor Petko Show stižu pioniri zagrebačkog hip-hopa General Wu i Target, poznatiji pod imenom Trem 11. Bubu, čeka vas red glazbe, red igara i red priče. Biće super. Yeah. Nove stvari s albuma i stari hitovi. Trem 11. Mislim da nam je najbolje bilo ovo kad smo igrali igre.
ove razno razne sa slanim sokovima. Malo se opustimo od svega. Da. To nam je super. Ono. Novu epizodu Dalibor Petko Showa ne propustite pogledati ove nedjelje u 15 sati. Bog, ovdje Trem Eleven, ravno sa CMC-a. Ja sam General Wu. Ja sam Target. Vidimo se u nedjelju na CMC-u na Dalibor Petko Show. Yeah. Prošle godine, 29. siječnja, potresla nas je vijest o odlasku glazbenika, tekstopisca i pjesnika Željka Pavičića. Njegove stihove otpjevali su mnogi glazbeni velikani poput Miše Kovača, Mate Bulića, Olivera Dragojevića, Tereze Kesovije, Jasne Zlokić, Željka Bebeka, Doris Dragović, Neda Ukraden i Gabi Novak. A kao pisac je surađivao i s drugim uglednim skladateljima kao što su Zdenko Runjić, Zrinko Tutić, Ivo Lesić, Branimir Mihaljević, Vladimir Delač, Marko Tomasović, Željko Bošković, Rajko Dujmić, Tonči Huljić i drugi. Dobitnik brojnih zlatnih i dijamantnih ploča, svoju je karijeru započeo u grupi Suzna ulica. S Đorđom Novkovićem 1979. započinje suradnju, te piše pjesme za prvi istoimeni album grupe Srebrna krila, prodan u pola milijuna primjeraka. U nastavku karijere napisao je stihove za oko 2000 pjesama. Među njima nekoliko stotina skladao je sam, a okušao se i u pisanju libreta za mjuzikle, kao što su Fatimsko proročanstvo i Majka Božja Bistrička. Stihovi i glazba Željka Pavičića, redovitog člana Hrvatskog društva skladatelja, nagrađivani su na festivalima, a među priznanjima koja su mu uručena ističe se Dijamantna ptica za velike naklade nosača zvuka.